Mi se ovdje danas nalazimo na zemljištu Gredelja, gdje je jedno od bitnih stvari pod navodnicima koje su se napravile u ovih zadnjih 15 godina sa ovim zemljištem je jedan privremeni park. Slična stvar je isto tako na zemljištu Paromlina, a ovdje se nalazimo zato što smo saznali prije nekoliko tjedana u prijedlogu proračuna Grada Zagreba za sljedeću godinu da Milan Bandić namjerava prodati i zemljišta Gredelja, i Zagrepčanke, i Paromlina, kako bi ostvario prihod od oko milijardu kuna. U ovom trenutku nije još jasno da li se ta zemljišta prodaju da bi se napravio opet neki deal kao za zagrebački Manhattan ili za onaj isto čudan model javno-privatnog partnerstva u bloku Badel, ili se ova zemljišta prodaju kako bi se popunila proračunska rupa koja je nastala suludo preplaćenim projektima gradonačelnika grada. Mi već 15 godina na ovim mjestima smo upozoravali i znači Badelu, i na Paromlinu, i na Gredelju, i na Zagrepčanki, da prostore vrijedne industrijske baštine trebamo znači, razviti, da ih trebamo revitalizirati, da trebamo stvoriti javne i druge sadržaje na tim područjima. 15 godina. Tada nam je tadašnji gradonačelnik grada poručio i Urši i meni i drugima koji smo sudjelovali u tim akcijama da trebamo biti strpljeni, spašeni. Prošlo je 15 godina, mi više nismo strpljivi, a spašeni ćemo svi biti tek nakon promjene vlasti, nakon lokalnih izbora. Konkretno, za ovo područje, za ovo zemljište Gredelja, Grad Zagreb planira u sljedećoj godini prodajom ovog zemljišta ostvariti prihod od 618 milijuna kuna. 2005. godine, kad ga je grad kupovao, platio ga je 640 milijuna kuna. Znači, u 15 godina, uz inflaciju, mi prodajemo to zemljište jeftinije nego što smo ga kupili. A da jedino što smo od njega napravili je privremeni parking. Slična situacija isto tako i sa drugim zemljištima. Dvije godine nakon toga, 2007. godine, Zagrebački holding je emitirao obveznice po nevjerojatno visokim kamatnim stopama, znači 5,5%. I većina tog novca, gotovo cijeli taj novac je otišao isključivo na kupovinu ovih zemljišta. Tako da smo plaćali jako, jako skupu kamatu kao holding i kao Grad Zagreb svih ovih godina, da se ništa ne bi razvilo sa ovim zemljištima. Na Paromlinu je obećana 2017. godine gradska knjižnica, stavljena je u strategiju. Potrošeno je 15 milijuna kuna na projektnu dokumentaciju za knjižnicu i sada se planira to prodati. Znači, kad gledamo cifre, mi smo platili recimo samo Zagrepčanku i Gredelj, ova dva zemljišta kao grad, sa kamatama koje smo plaćali za kredite, odnosno obveznice, 1.300.000.000 kuna. Sada ih prodajemo za nešto manje od 1.000.000.000 kuna. Znači, ostvarili smo direktni gubitak kao grad, direktan minus, kojim se samo povećava ovaj gradski minus, od 305.000.000 kuna. Znači, ovo je još jedan primjer katastrofalnog upravljanja gradom. I to katastrofalno upravljanje gradom će stati nakon sljedećih lokalnih izbora. Dobar dan. Dakle, samo bih vas upozorila da se radi o izuzetno vrijednim, možemo reći najvrijednijim zemljištima i najvrijednijim prostorima kojima grad raspolaže. Sada ovdje na prostoru Gredelja već su napravljene mnoge studije koje su ukazale vrlo jasno na to da bi upravo ovo područje Gredelja moglo postati jedan novi centar Zagreba. Dakle, prostor veličine u kojoj imamo ovih stare industrijske hale koje bi se mogle revitalizirati i služiti u razne javne namjene, društvene namjene, kulturne namjene, a oko tog prostora bi se mogao formirati novi stambeni prostor, komercijalni prostor. Dakle, to je tolika veličina da bi zaista to mogao biti jedan novi centar Zagreba koji bi se, čak i tako idu isto neka razmišljanja, mogao povezati sa novim Zagrebom, novim prometnim koridorima preko Trnja. Dakle, samo ovako, kad se kratko naznači što bi se ovdje sve moglo napraviti, jasno je do koje mjere je to vrijedno i neophodno zemljište za daljnji razvoj našega grada na dobrobit svih građana.
Drugi prostor o kojem smo danas željeli govoriti je svakako Zagrepčanka ili klaonica. Treba napomenuti da je to jedinstveni industrijsko-sajmišni prostor sačuvan gotovo u potpunosti i zaštićen kao kulturno dobro još od 2004. godine. Takvi prostori u Europi, prostori klaonice sa tim malo neugodnim značenjem od prije, su se pretvarali kao recimo u Parizu ili u Madridu, La Villette u Parizu ili Matadar u Madridu, su se pretvarali i pretvoreni su u fantastične kulturno javne namjene, u centre koji su postali ne samo centri tih gradova, već i mjesta koja posjećuju mnogi ljudi iz Europe. Već sada se u Zagrepčanki u ovih 15 godina nastojanjima kulturnjaka i društvenih radnika održalo mnogo manifestacija, kao što je dizajnerski dan D, kao što su razni koncerti, razni performansi, i pokazali su se enormni potencijali tog prostora. Ono što je važno reći je da recimo na prostoru Zagrepčanke nisu ni potrebni enormna sredstva odmah na početku. Taj prostor se može početi revitalizirati objekt po objekti sa skromnim sredstvima dovoditi u namjenu. Svakako treba naglasiti da su to tako vrijedna zemljišta koje u bilo kojem evropskom gradu ne da se ne rasprodaju, nego se dapače dokupljuju još dodatni prostori u okviru tih prostora, kako bi se povećali i kako bi se mogli još bolje prenamijeniti u ono što je ovom gradu potrebno, a to je sasvim sigurno javna namjena, javni interes, stanogradnja i naravno komercijalni sadržaj. Ono što svakako isto tako treba reći, gradski projekti u civiliziranim evropskim gradovima se vode na sasvim drugačiji način nego što je to slučaj u Zagrebu. Prije svega se napravi kompletna planiranje, saznanje o potrebi, koje su potrebe javnih interesa i zatim dovođenje zemljišta u svrhu, pa se tek onda kada je potpuno jasno koji prostori bi bili za javnu namjenu, a koji prostori za komercijalnu namjenu, tek tada se ide na licitaciju za komercijalni dio i onda kada se i to obavi, onda se istovremeno ide u realizaciju i javnih i komercijalnih prostora. Dakle, ono što bismo zaista mogli zaključiti, da financijske rupe u proračunu grada Zagreba zbog sumanutih projekata koje provodi ovaj gradonačelnik su enormne. Međutim, nedopustivo je da se ovako vrijedna zemljišta koja su presudna za daljnji razvoj grada rasprodaju i možemo zaključiti da zapravo Bandić želi iza sebe ostaviti spaljenu zemlju, grad bez novaca, sa praznom blagajnom i bez mogućnosti daljnjeg razvoja. Hvala vam. Samo još možda dva detalja koje sam propustio spomenuti. Znači, ne samo da zapravo ova tri zemljišta koje su najvrijednije obiteljsko srebro, možemo to tako reći, znači najvrijednija imovina grada ide sada na bubanj po, vidjeli ste, diskontnim cijenama, nego u isto vrijeme u proračunu imamo i neke apsurde. Znači, s jedne strane, u rashodima, u proračunu za sljedeću godinu imamo 10 milijuna kuna koliko plaćamo projektnu dokumentaciju za novu knjižnicu na području Parovnog. A u isto vrijeme u prihodima planiramo uprihoditi, znači, nekakvih 70 milijuna kuna od prodaje Parovnog. To je u istom proračunu za sljedeću godinu. Znači, ko je tu lud? Da li ima kakvih pitanja? Ali, po svemu tu reći, ako se, znači, proračun donese uz ruke HDZ-a, onda je gotova stvar. Vidjet ćemo, da. Ali mislim da bi potpuno je neodgovorno ovako vrijedne prodaje raditi pri kraju mandata. Znači, za bilo kojeg gradonačelnika, a posebice ovo koje mi itekako, ovaj, mislim da je njegovo vrijeme političko završilo, to raditi u zadnjim mjesecima svoje vladavine, prodavati ovako vrijednu imovinu da bi pokrio svoje promašaje, financijske i druge, je potpuno neodgovorno. A HDZ, što god odlučio, ići njima na dušu i to će isto tako biti njihova politička odgovornost.
Dobro, ja nadodajem, ja mislim da je 5 mjeseci, nadam se, premalo da se rasproda, a sigurna sam da će u 5. mjesecu doći do promjene vlasti kada će se takve strahote i takvi zapravo kriminalno u smislu katastrofe za ovaj grad, takve akcije jednom zauvijek završiti. Imamo jedno tehničko pitanje, da li je dovoljno da se donese proračun da to bude zeleno svjetlo za prodaju ovog zemljišta ili će to morati ponovno dolaziti na skupštinu zauvijek? Mislim da će morati ponovno na skupštinu doći kako bi se pokrenuo natječaj za prodaju zemljišta. Tako da u tom smislu vjerojatno će biti tu popravni test zapravo. Međutim, što se tiče bloka Badel, tu je skupština dala zapravo u ruke, budući da tamo nema klasične prodaje zemljišta. Tu je zapravo odlukom HDZ-a skupština dala slobodne ruke Milanu Bandiću da uđe u to javno privatno partnerstvo za Badel i da zapravo grad izgubi kontrolu nad tim zemljištem. Tako da iz te perspektive za blok Badel može i bez odluke skupštine dalje realizirati. Da, evo na primjeru bloka Badel se baš vidi ono što sam vam govorila o evropskim iskustvima gradskih projekata. Naime, grad kao vlasnik zemljišta ne bi nikada smio dopustiti da se u ruke privatnih investitora, kojima je naravno cilj, logično njihov profit, prepusti 51%. Grad mora čuvati svoje interese, javne interese, interese građana i građanki ovoga grada, da nikada se ne može prepustiti do kraja privatnom investitoru da upravlja tako vrijednim i presudnim zemljištima i prostorima za razvoj ovoga grada.